Pa postoji cijeli niz metoda laserskog skidanja dioptrije, međutim možemo svesti stvari na dvije. Znači jedna gdje se radi poklopac, to su LASIK metode, i jedna gdje poklopca nema, to su metode površinske. Nekako se u toj nekakvoj povijesti skidanja dioptrije iskristaliziralo da je LASIK metoda, i to sa femtosekundnim laserom, sa vrlo tankim poklopcem, najbolje što postoji. Površinske metode koristimo iznimno rijetko, i to je samo kada zbog nekih razloga ne možemo izraditi poklopac. Prema tome, danas zapravo govorimo gotovo isključivo o LASIK metodi.